Evo, dobro da nam je ustalo da nismo prošli tjedan stigli. Da. Sad tek imam ispomoć od nedavno. Da. Da. A ja ih pokušam dobiti stalno što savršenije. Nakon rezanja sapuna njih sortiramo u gajbice gdje oni još sazrijevaju oko 4 do 6 tjedana. Nakon što je sapun sazrio tijekom 4 do 6 tjedana u gajbicama, on postaje lijep, tvrd i suh. Tada ga pakiramo u kutice, zatvaramo i plasiramo na tržište.